Obećanja i obećanja i dalje neispunjena. Tako bi se mogla opisati situacija doma umirovljenika ispod opće bolnice Dubrovnik, čiju građevinsku dozvolu gradonačelnik Mato Franković najavljuje još od prvog mandata. Vjerujemo da će do kraja ove godine biti završen cjelokupni projekt kojega ćemo moći onda i prezentirati, a da ćemo početkom iduće godine krenuti u apliciranje za dobivanje građevinske dozvole za navedeni projekt. Natječajni proces pokrenut je te 2018. No kako je sam Franković potvrdio, nije bio doveden do kraja, već je ponovljen, pa su se obećanja nastavila i u 2019. Iz gradske uprave isticali su kako je problem bio imovinsko-pravne prirode, ali kako je to brzo riješeno. Evo, ja vjerujem do kraja godine da bi mogli dobiti građevinsku dozvolu, a onda u 2020. nakon što se riješi pitanje financiranja i početi graditi navedeno. Te 2019. predstavljeno je idejno rješenje budućeg doma. Predviđene su smještajne jedinice za 200 stalnih i 75 dnevnih korisnika. Planirana je i gradnja restorana, prostora za fizikalne terapije, ordinacije, kao i višenamjenska dvorana i knjižnica. Puno većeg kapaciteta i mislim o jednom sigurno kapitalnom projektu ove gradske uprave, čija će realizacija, ja se nadam, započeti do kraja našega mandata. Stigao je tako i kraj tog mandata, no od realizacije doma i dalje ništa. Iako su godinu dana ranije iz gradske uprave tvrdili kako je dom na korak do realizacije, u predizbornoj kampanji za drugi mandat Franković šeta Medarevom i ističe kako je predan zahtjev za građevinsku dozvolu. I u konačnici istu dokumentaciju danas predali na ishođenje građevinske dozvole. Očekujemo do listopada mjeseca da ćemo tu građevinsku dozvolu i dobiti, a onda nakon toga, nakon provedene javne nabave i svega onog ostalog što je potrebno kao preduvjet, početi samu izgradnju navedenog doma umirovljenika. Stigao je i listopad, građevinske dozvole i dalje nema, no obećanja su se nastavila nizati. Da će u vrlo skorom vremenu resorni upravni odjel započeti e-konferenciju, odraditi cijeli postupak i ako Bog da, do Božića ja ne vidim ni jednog razloga da građevinska dozvola ne bude izdana. A građevinsku dozvolu najavila je i gradska vijećnica Olga Murati, gostujući u emisiji Točka gledišta. Dom umirovljenika, takozvani Čačićev dom, pa svi znamo o čemu se radi, do kraja ove godine će se izdati građevna dozvola. Znači, sve je spremno. Sredstva su osigurana za svu projektnu dokumentaciju. Znači, sva projektna dokumentacija je napravljena, ali će ona na naplatu doći iduće godine. Puno toga je trebalo riješiti, sve je to iza nas. Znači, riješeno je, ja na tim... Božić je i došao i prošao, no od dozvole ponovno ništa. Dom je aktualna tema i na posljednjoj sjednici gradskog vijeća. Franković se bavi objašnjavanjem kako dom ne treba zvati Čačićevim, konkretnih datuma nema, no obećanja da kako ima. Obzirom da smo na kraju ove godine, ja vas pitam u kojoj fazi je izdavanje građevinske dozvole za dom umirovljenika ispod nove bolnice, takozvani Čačićev? Neki ga zovu Čačićevim domom. Međutim, Radimir Čačić je tu toliko strahote napravio za grad, uzevši novac, ne on osobno, ali njegova tvrtka Koning, koja je tada radila taj dom, uzevši cijeli novac i ne izgradivši ništa, tako da sve on može biti, ali Čačićev dom ne može biti. Svakako, uistinu se radi o vrlo kratkom terminu u kojem ćemo dobiti građevinsku dozvolu, a na nama je onda da kroz europska sredstva osiguramo sredstva za izgradnju tog doma umirovljenika, a ja se nadam, ako Bog da, najdalje do rujna, teško je sad govoriti o vremenskim terminima, iduće godine da možemo započeti graditi i taj dugo iščekivani dom umirovljenika. No, u cijeloj ovoj situaciji zanimljivo je kako grad izdaje dozvole sam sebi putem upravnog odjela za izdavanje i provedbu dokumenata prostornog uređenja i gradnje. Gdje je sve zapelo i zašto do danas dozvola nije izdana, nije poznato. U cijeloj ovoj priči činjenica je kako je puno obećanja, no vrlo malo realizacije. Činjenica je kako na smještaj čeka nekoliko stotina građana starije životne dobi, no uz sva obećanja čekat će, čini se, i dalje.